Znači prvo pitanje, pitanje je, ja ne znam da koga bi gledao, pitanje veze agencije za privatizaciju, ali nije pitanje direktora agencije, nije čak ni ministru gospodarstva, nije čak ni premijer. Pitanje je svim vladama, od kada je nastala ova kompanija i ovo bi sada vladi, da je pitanje one ljude koji su osnivali agenciju za privatizaciju, ne znam kada je osnovan, nisam čak i provjerio, 96. 7. 8. da će još 2019. postojati agencija za privatizaciju i da neće biti još puno, puno državnih firmi privatizirano nakon 20 i nešto godina. A zašto to kažem? Evo ja ću na primjer Ljubuško. Svi ste bili na svečanoj sjednici, većina vas kolega i ministri, na svečanoj sjednici Opskog vijeća i fino je nakon, od tada je fino da onaj hotel privatiziran, a donedavno je bio rubo grada Ljubuško. Tako vam je sad s Duvanskom stanicom, tako vam je dole sa kaonicom, popularnom Platnarom, tako vam je s Vinarijom, tako vam je sa Dijelom Sokola. Ja se čak šalim onaj kad je dron snimao na zasvečanom sjednicu kako lipo Ljubuški izgleda, da je onaj što je dron voza mora malo korigirati da preskoči Duvansku stanicu i Vinariju i Platnaru da ljepše ispane grad Ljubuški. Stvarno je super ispao. Evo vi koji ste se stranio tako rekli bi, ne može biti nego tako. A mene tu peče još jedan problem, jedan slučaj, ima ja problem u kući, u obitelji. Moja vam supruga je radila u toj kaonici, sad ona mene pita, ja 2012. postaje vijećnik, ajde mužu riješite to vi političari. Ja kad ne želim, ja sam jedan običan oporbeni vijećnik, ne mogu ti ja to puno pomoći, evo sad ja postao zastupnik, ona kaže sad riješi. Ja kad ne mogu opet riješiti, evo mogu pitati ovako. Sjedim nedavno s njezinim kolegicama koji su već žene u godinama, i one mene logički pitaju zar treba 23 godine da se jedna firma privatizira. Ja nisam znao šta će odgovoriti, stvarno nisam znao šta će odgovoriti. Evo, malo za razmišljanje. Znači za razmišljanje da je toliko treba godina da to riješimo, da to stavimo u funkciju, ljepše i grad izgleda i mogu se možda nešto ljudi zaposliti. Drugo pitanje za ministricu prosvete, informatika. Da li planirate uvođenje informatike kao stavno predmete, to je sada izborni predmet, ja mislim 6. razreda. Mislim da bi bilo vrijeme, evo već smo duboko zagazili do 21. stoljeće, da to uvedemo kao stavni predmet, moje pitanje. Moje pitanje je bilo za ministra gospodarstva. Da li je okončan proces prodaje tvornice Tužnik bila u Posušju, na kojoj ima kojoj je reklamacija? Zahvaljujem zastupnik Čivršić. Poštovane dame i gospodo, sve vas lijepo pozdravljam. Odgovor uvaženom zastupniku, znači gospodinu Damiru Ljubišiću. Moram se posebno dovezati gospodinu Ljubi kao onca Ljubišića, već je ulazim u privatizaciju. Znači, tvornica Kružnik bila je pokrenuta stečaj. Znači, počeo je stečaj prije 2 godine. Vrhunac tog stečajnog postupka je, znači, bila prodaja nekretnine, to je same tvornice Kružnik bila. Bilo je dosta zanimanja, znači za tvornicu. Najbolja ponuda je bila, znači, 780.000 maraka. Kako ja imam informacije, znači, taj kupac do početka 4. mjeseca mora platiti ta sredstva, i kako ima informaciju da će on platiti, jer ako on to ne bude uplatio, znači ide druga ponuda koja je 760.000 maraka. Iz tog dijela će se znači uplatiti najviše i najvišćem dijelu, znači doprinosi mirovinsko, zdravstveno, jedan dio ima mali sudski presuda i jedan će dio najvjerojatnije ostati u proračunu županije Zapadne Posavine. Evo ja sam na kraju nadam da će, evo, ona je sad trenutno ta građevina jednim dijelom i ruševina u centru grada Posušje, nadam se i vjerujem da će budući taj kupac koji već, znači će platiti ta sredstva, da će se raditi nešto opće korisno dobro na evo, svih žitelja građana Posušje, da će neki tu, neki novi objekat. Što se tiče evo, Ljubuške kaonice, ja mogu reći ova vlada, iako to nije pitanje adresa, trebala biti agencija za privatizaciju, ali evo mogu reći da ova vlada je, znači, kad sam došao na čelo ministarstva, bilo je 22 poduzeća koja nisu imali evo, nikakav nekakvi pravac nekom rješenju. Sad je to spalo na 4 ili 5 poduzeća, ali većinom 100 sudske parnice što je stalo. Svako poduzeće ima neki pravac.
Ljubuška kaonica je u stečajnom postupku. Znači sud to upravlja, najvjerojatnije se i tu na kraju pretvrda ta nekretnina, iz te nekretnine će se gledati te obaveze prema djelatnicima izvršiti. Duhanska stanica, znači interes pokazala općina Ljubuški, radi se revizija, to podsjeća da zna i općina Ljubuški šta prihvaća, koje se krava, koje se obveze. Širkom vijeku, ja mislim da nema više nijedno podsjeće koje je aktivno u nekom procesu. Poslije to nešto smo riješili, imamo neke sudske faze, pa s kamen, grude sad iđe, mogu i to reći za informaciju, znači u roku, možda mjesec dana će prodaja hotela grude, znači ima zanimanje, osoba koja hoće da ulažu i u hotelijerstvo i to je to što ga tiče. Ali evo, ako ima nešto i konkretno pitanje, može, evo, gospodin. Što se tiče namjenskih sredstava, ja vam se i malo se nadovezati, ova vlada, znači, evo, mi kad sam počeo 2014. nije bio nijedan namjenski područak. Znači, nijedna prijašnja vlada nije bilo, nije bilo ni za ceste, ni za vode, ni za koncesije. Znači, mi smo sve otvorili svi područak, osim za šume. I za šume smo pokrenuli, znači, inicijativu, išla prema vladi, vlada je dala suglasnost. Ministarstvo financija, evo, ja nisam tu, ministar financija, znači pokrenuli smo inicijativu prema federalnom ministarstvu financija koja nije nam dozvolilo znači otvaranje tog područja zbog zaduženja, zbog blokade porezne uprave. Znači, ali evo i to je u tom procesu i mi smo svjesni da su to namjensko područje sva sredstva, ali evo, dok nismo mi moramo ga popustiti. To je to ukratko, ali evo, koji što treba plus. Hvala. Zahvaljujem ministru sve sebe, gospodin Vukovic. Evo vidite, predsjedniče, da je ministar Pavel mikrofon, sam da znate da nije dupe, da ono koje vas poznaje da ovo riješim. Ministre, u stvari, na odgovor nisam vas ja to konkretno pitao, ja sam inače direktni čovjek, imam broj telefona direktora agencija, negdje je moj školski, pa ga zovne mi sve o meni to objasnio. Ja svoje suprizi ne smijem reći, vi ste rekli, vi ste to u pravcu stavili. A znajući kako sud radi, ja ne smijem reći da u ovom mandatu neće biti završena. Znači, prodaja te zemlje i namjerno, ajmo reći, ti mirovinsko. Ti ženama koji su neke već prišle 65 godina i dobro bi im došao taj mirovinski staž, vjerojatno stoji tako. Znači, je ono upravčeno možda sad malo bolje, nije to kritika ovoj vladi, to je kritika, ja sam, ako ste me doslovno sad, do svih vlada, kad je, mislim, sramota je bilo traje 23 godine, nisam nikakav pravnik, mislim, da se to nije mogu davno tako napraviti. Znači, sad je to, znam ja da je to vodi stečajno upravitelj, stečajno sudu. A znajući kako naš sud radi, inače imamo neke privatne parnice, kad gonjam, to manje još 7-8 godina. Hvala.